Siromah i bogataš. U prastara vremena, kada je još Bog po zemlji hodao, dogodi se jednom da ga od umora zatekla noć, prije nego li je znao gdje će na počinak. Kraj puta kojim prolažaše stajahu dvije kuće, jedna nasuprot drugoj. Jedna velika i lijepa, druga malena i sirotinska. Velika bijaše nekog bogataša, mala nekog siromaha. Bogatom neće biti muke, pomisli Bog, noći ću kod njega. Kad je bogataš čuo da netko kuca, otvori prozor i zapita tuđinca šta želi. Molim, mogu li u vas noćiti? Bogataš omjeri putnika od glave do pete, pa kakav je bio priprosto obučen i naizgled bez mnogo novaca u džepu, zavrti glavom i promrsi kroz zube. Ne mogu vas primiti, sobe su mi pune. Svakakvih stvari, pa kad bih svakome dao da noći, tko mu pokuca na vrata, pa spao bih na prosjački štap. Potražite drugdje. I zatvori prozor, a Bog ostane na polju. Bog mu okrene leđa i pođe maloj kućici. Jedva pokuca i već siromah otvori vratašce i zamoli putnika da uđe. Noćite kod mene, ponudi mu siromah. Mrak je, večeras i onako ne biste dalje. To se Bogu svidjelo i on uđe. Žena se siromahova s njim rukova, zaželi mu dobrodošlicu i reče nek se smjesti. Kako god kod njih može i nek se zadovoljiš onim što imaju. Nemaju mnogo, ali što imaju daju od srca. Pristavi krumpir na vatru i dok se kuha u krumpir pomuze kozu da usto bude malo mlijeka. Kad je stol bio prostrt, sjedne Bog i s njima večera. Ta mu loša hrana prijala, jer kraj njega bijahu zadovoljna lica. Pošto su se najeli, a već je bilo vrijeme počinku, žena kriomice zovne muža pa mu rekne: Slušaj, dragi, mi ćemo u sebi noćas prostresti malo slame, da taj jadnik može leći u našu postelju i počinuti. Vazdan je hodao pa će biti umoran. Drage volje, ponudit ću mu, odgovori muž, te pođe strancu i zamoli ga ako želi da legne u njihov krevet i da se odmori. Bog ne htjede tim starim ljudima uzeti njihov ležaj, ali oni ne popustiše, dokle god one pristade i legne u njihovu postelju. Sebi prostriže i supruzi na podu. Ujutro ustanu njih dvoje još prije svanuća, skuhaju gostu doručak kakav su mogli. Kad granu sunce zasja kroz prozorčić, ustade i Bog, te opet s njima založi, onda htjede svojim putem. Stojeći već na vratima, okrenu se i reče: Budući da ste tako milosrdni i pobožni, zaželite sebi želju, da vam ispunim. A što da drugo zaželim, odgovori siromah, već vječno blaženstvo i da nas dvoje, dok živimo, budemo zdravi i da imamo svagdanji kruh. Treće, ne bi znao što da zaželim. Pa ne bi li htio imati novu kuću umjesto stare, zapita ga Bog. O, da, prihvati čovjek. Ako mogu još i to imati, bilo bi mi drago. Na to Bog ispuni njihove želje, pretvori im staru kuću u novu, blagoslovi ih još jedanput i ode. Sunce već bijaše visoko odskočilo kad je bogataš ustao, proviri kroz prozor i primijeti u susjedstvu novu urednu kuću. Krov je od crvenog crijepa i to na mjestu gdje prije stajaše stara koliba. Razgorači oči te zovne ženu. Kaži mi, što se dogodilo? Sinoć tamo još stara jadna koliba, a eto danas lijepa nova kuća. Odi tamo da čuješ kako se to zbilo. Žena otiđe i ispita siromaha, a on joj ispripovijedi cijeli događaj. Sinoć stigao neki putnik, tražio da prenoći, a danas nam pri odlasku ispunio 3 želje: vječno blaženstvo, zdravlje u ovom životu i svagdanji kruh, te napokon lijepu novu kuću umjesto naše stare kolibe. Bogataševa se žena požuri natrag i ispriča svome mužu što se sve dogodilo. Ja bih se razderao i slomio, plane bogataš, da sam to znao. Taj je stranac prije toga bio ovdje i htio noćiti, no ja mu nisam dao.
Idi, savjetuje ga žena, uzjaši na konja, mogao bi čovjeka još stići, pa neka i tebe ispuni 3 želje. Bogataš posluša taj savjet, požuri na svom konju i dostigne putnika. Govorio je glatko i slatko i napokon ga zamolio neka ne zamjeri što ga nije odmah primio, jer da je tražio ključ od kućnih vrata, a on međutim otišao, pa ako bi se istim putem vraćao, neka svrati. Da, odgovori Bog, kad naiđem, navratit ću. Tad bogataš zapita bi li on smio 3 želje zaželjeti kao i susjed. Bog ga upozori da to može učiniti, ali da ne bi bilo dobro za njega, pa je bolje da ništa ne zaželi. Bogataš objasni Bogu da bi on već nešto izabrao što bi ga moglo usrećiti, samo kad bi znao da će se ispuniti. Idi kući i tvoje će se 3 želje ispuniti. Sad je bogataš imao što je tražio. Odjaše kući i stane razmišljati što da zaželi. Kad je tako razmišljao i pustio uze, te je konj počeo poskakivati, neprestano su mu se remetile misli i nije ih mogao skupiti. Potapša konja po vratu i zapovrijedi mu mir, Lizo. Kad se konj opet stao konj joguniti, razljuti se bogataš pa će nestrpljivo. Slomio vrat, da Bog da. Jedva izgovorio te riječi kad se konj sruši mrtav na zemlju i ni makac. Kako je bogataš bio škrt, nije htio ostaviti sedla, odreže ga i pođe pješke dalje. Imaš još 2 želje, tješio je sam sebe. Pa kako je išao polaganom pješčanom pustarom, a sunce žestoko peklo, dojadilo mu od žege strahovito, osim toga pritiskalo ga sedlo i još se nije sjetio što da zaželi. Da zaželim sva carstva i bogatstva ovoga svijeta, govorio je sam sa sobom, opet će mi poslije svašta pasti na pamet. Ja to znam unaprijed. Napravit ću tako da mi ne preostane ništa što bih još poželio. Uzdahne. Da sam bavarski seljak koji je također imao 3 želje. On je znao sebi pomoći. Zaželio je mnogo piva, drugo toliko piva koliko bi mogao popiti i treće 1 bure piva. Kad mu se činilo da je pronašao što žudi, no opet bi mu se poslije činilo da je premalo. Onda se sjeti kako li je sad lijepo njegovoj ženi što sjedi u hladnoj sobi i uživa. To ga razljuti pa nehotice promrmlja. Želio bi da sjedi na sedlu pa da ne može sići mjesto da ga ja teglim na leđima. Tek što je izgovorio posljednju riječ kad nesta sedla s njegovih leđa. Čkasko mu sjeti da se njegova druga žena ispunila. Sad ga opet spopadne vrućina, stane trčati da što prije stigne kući, da bude sam u svojoj sobici, pa da tamo razmisli nešto veliko kao posljednju želju. Kad stigne kući, otvori vrata, a ono, nasred sobe, njegova žena, sjedi na sedlu, ne može sići, već kuka i jauče. Umiri se, ljutitoće čovjek. Zaželit ću ti sva bogatstva svijeta, samo sjedi. Šta će mi sva bogatstva svijeta, tupane, stane žena psovati. Kad se ne mogu maknuti sa sedla, ti si me svojom željom prikovao za sedlo, moraš mi sada pomoći da siđem. Htio ne htio, muž mora da i 3. želju izreći, da mu se žena oslobodi sedla i da siđe i želja se uskoro ispuni. Od svega bogataš nije imao ništa drugo, osim srdžbe, truda, pogrda i propalog konja. Siromasi su živjeli zadovoljno, tiho i pobožno, sve do svoga sretnog svršetka. Čiča miča, gotova je priča.